Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u emisiju Za bolje sutra. Emisija prati rad turističko-ugostiteljske i prehrambene škole u Bjelovaru. A o čemu se radi, više će nam reći moji današnji gosti. Sa mnom u studiju su Vlatka Klašnja, viša stručna savjetnica za učenike s teškoćama Agencije za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih. Dobar vam dan i dobrodošli na Mrežu TV. Dobar dan, hvala. I ravnatelj turističko-ugostiteljske i prehrambene škole Bjelovar, Dalibor Vukalović. Dobar dan i vama. Dobar dan. Evo, gospodine Vukaloviću, jedan vrlo hvalivrijedan projekt u vašoj školi. 22. kolovoza prošle godine u vašoj školi su odobrena sredstva za IPA projekt pod nazivom Za bolje sutra. O čemu se konkretno radi? Predstavite nam malo to. Budući smo škola koja je zapravo dosta specifična, od 500 učenika, trenutno evo školujemo 94 učenika s teškoćama, osjetili smo potrebu da bi zapravo nekako i tim učenicima trebali poboljšati boravak i kvalitetu onog što dobivaju u školi i nastavnicima pomoć da steknu neke kompetencije kako bi im bilo lakše u radu sa učenicima iz tih kategorija. Napisali smo projekt, trajala je priprema nekih godinu, dvije dana, čekali još neko vrijeme da li će nam sredstva biti odobrena, da li će projekt proći i u 8 mjesecu potpisali, obuhvatili aktivnostima učenike koji su s teškoćama, dakle za njih smo organizirali različite radionice, izlete. Drugi dio projekta je namijenjen nastavnicima gdje smo ih probali kroz ovih 16 mjeseci educirati što više, da steknu što više kompetencija. Radimo priručnike koji su namijenjeni učenicima koji se školuju u smjeru pomoćni kuhar i slastičar, koje ćemo i distribuirati svim školama u Hrvatskoj koje imaju učenike u tim programima. Radimo cijelo vrijeme promidžbu projekta, snima se dokumentarni film, puno aktivnosti. Kako ste se toga sjetili? Znači, projekt je stvarno hvale vrijedan. Pa mislim, situacija u kojoj se ima škola i sve škole, trenutno ne samo škole nalaze, je da stvarno morate smisliti sami kako da dođete do sredstava ako želite unaprijediti neke svoje programe. Dakle, prvi poticaj je to. Drugi poticaj je ako imate 94 učenika, srećete ih stalno na hodniku, pa vas oni podsjećaju da zapravo je to populacija kojoj bi možda trebalo posvetiti malo više brige, pažnje i uložiti malo više sredstava u one skupine učenika kojima to zapravo najviše i treba. Rekli ste 94 učenika s teškoćama. Koliko se ukupno je u tom projektu? 94 učenika s teškoćama imamo u školi. Budući su nam partneri u projektu i Obrtnička škola iz Bjelovara i Ekonomska škola iz Bjelovara, koji također imaju nešto učenika s teškoćama, kroz projektne aktivnosti je prošlo otprilike stotinjak, mislim da je preko 100 učenika s teškoćama. A zapravo sveukupan broj sudionika projektnih aktivnosti prelazi brojku 500. Koliko je ukupna vrijednost projekta? Ukupna vrijednost je, koliko se sjećam, 270 tisuća eura nepovratnih sredstava. Dakle, onaj dio nepovratni smo dobili, ja mislim, u vrijednosti 212 tisuća eura. Rekli ste da imate i partnere. Projekt je u tijeku 16 mjeseci, traje do 21. prosinca ove godine. Jeste li zadovoljni u ovih oko 13-14 mjeseci rada? Uz ove dvije škole partneri su nam još i Bjelovarsko-bilogorska županija i grad Bjelovar. Zadovoljni jesmo. Dakle, svi oni nekakvi strahovi koje smo imali u početku, naravno da smo početnici u svemu tome, nikakvih iskustava, osim, dakle, imali smo manje projekte iz europskih sredstava, iz programa Comenius, programi razmjene i slično, ali ovo je onako prvi veći i ozbiljnija stvar koja ide preko europskih socijalnih fondova. Mislim, opravdano smo se bojali jer kasnije se pokazalo da to stvarno je jedan onako lijep i veliki posao, ali na sreću ima nas dovoljno u školi koji smo se toga primili. Aktivirali se, potrošili nešto iz slobodnog vremena, ali rezultati su onako vrlo lijepi i zadovoljavajući. Evo, gospođo Klašnja, da i vas malo čujemo. Kakvu ulogu Agencija za strukovno obrazovanje, kada je riječ o učenicima s teškoćama, kakvu ona ulogu ima?
Znači, koliki je značaj Agencije za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih, općenito sustava strukovnog obrazovanja, može se vidjeti iz ovog statističkog podatka. Čak 71% ukupne populacije učenika nakon završene osnovne škole koje upisuju srednju školu, upisuju upravo strukovne kvalifikacije. Znači, žele se osposobiti, odnosno obrazovati za neko strukovno zanimanje. Uloga naše agencije je da se sustav strukovnog obrazovanja razvija na taj način da upravo učenici dobiju one kompetencije, temeljne i strukovne kompetencije koje će im omogućiti lakše zapošljavanje na tržištu rada, ali i cjeloživotno učenje, mobilnost, na lakše upisivanje fakulteta, a to je sve vrlo važno i za učenike s teškoćama. Znači, učenike s teškoćama nikako ne smijemo izdvojiti iz ukupne populacije učenika u sustavu strukovnog obrazovanja. Za njihovu socijalnu uključenost kasnije, nakon završetka srednje škole, je jako važno da steknu kompetencije koje se traže na tržištu rada, da što lakše konkuriraju na tržištu rada. Ja sam radim u odjelu za razvoj osiguranja kvalitete sustava strukovnog obrazovanja, a jedan od naših zadataka je ponuditi stručno usavršavanje za nastavnike strukovnih predmeta. U mojoj nadležnosti je stručno usavršavanje nastavnika u radu s djecom s teškoćama. I evo, veliki je interes i sve veći i veći je interes nastavnika za upravo takve stručne skupove. Upravo zbog toga što je sve veći broj učenika s teškoćama u redovnim razrednim odjelima, a su zainteresirani oni koji rade u posebnim razrednim odjelima. Evo, koliko je i po vama bitno da učenici s teškoćama pohađaju školu s učenicima bez teškoća? Vrlo je važno iz razloga što znači, oni su dio sustava strukovnog obrazovanja. Strukovne škole su sve opremljenije upravo praktikumima, opremom, imaju strukovne nastavnike izuzetno kvalitetne upravo u području te struke i oni prve kompetencije koje stječu moraju stjecati na istim mjestima kao i ostali učenici. Kasnije se oni upućuju na otvoreno tržište rada, pronalaze se za njih poslodavci koji žele primiti, ali vrlo je važno da te prve kompetencije, dok su još to djeca 15-16 godina, da stječu unutar strukovne škole u istim prostorima kao i drugi učenici. Evo, gospodine Vukaloviću, isto pitanje. Vi ste ravnatelj jedne škole koja ima 94 učenika s teškoćama. Koliko je važno da ti učenici da se druže, da pohađaju zajedno školu sa učenicima bez teškoća? Dakle, kod nas je situacija takva da ih otprilike od tih 94, pola ih je u posebnim razrednim odjelima, pola ih je uključeno u redovne razredne odjele. Ovih uključenih ima zapravo iz godine u godinu sve više i više, jer se otvara taj jedan prostor, na sreću. Učenik s teškoćama, ljudi obično generaliziraju, dakle, oni imaju svoju specifičnu teškoću koja ih ne mora sprječavati da završe školu za određeno zanimanje. Oni određeno zanimanje, dakle, imaju kompetencije, imaju vještine, mogu steći znanja za određene vještine kao i redovni učenici. Nitko neće staviti u redovan razred učenika koji zbog nekih svojih teškoća nije sposoban ispuniti zahtjeve struke koji se pred njega postavljaju. Dakle, profesionalnim usmjeravanjem bi učenici trebali doći tamo i biti u smjeru koji naravno mogu završiti. Tako da ja ne vidim nikakav razlog da oni idu u posebnu ustanovu. Dakle, što se struke tiče, oni su jednako sposobni kao i redovni učenici da savladaju program, da steknu svoje zvanje i da konkuriraju zajedno sa redovnim učenicima kasnije na tržištu rada. Potpuno ravnopravno. Evo, gospođo Klašnja, možete nam nekako ukratko predstaviti sustav strukovnog obrazovanja? Koliko je on važan? Evo, ne bih počela od krovne institucije, nego bih počela upravo od naše baze, od srednjih strukovnih škola. U Hrvatskoj ukupno 307 škola koje imaju odobrenje ministarstva za provedbu strukovnih programa. Znači, rekla sam da je već 71% učenika srednjoškola se upravo u strukovnim programima, odnosno to ispada da za strukovna zanimanja se obrazuje trenutno u Hrvatskoj oko 145.000 učenika. Zatim,
tu su sektorska vijeća, to su institucije koje se sastoje od stručnjaka iz određene struke, s fakulteta, sa iz otvorenog tržišta rada, to su poslodavci, predstavnici sindikata, predstavnici strukovnih nastavnika, u čijoj nadležnosti je davanje stručnih mišljenja o standardima zanimanja i strukovnim kvalifikacijama, standardima kvalifikacija. Nakon toga je Agencija za strukovno obrazovanje i obrazovanje odraslih, koja je osnovala Vlada Republike Hrvatske u nadležnosti Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta, i imamo Vijeće za strukovno obrazovanje i krovna institucija Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta. To je, evo, ukratko, sustav strukovnog obrazovanja. Vratimo se onda učenicima s teškoćama. Za koja se zanimanja oni najčešće školuju? Što izaberu? Učenici koji završe posebni program, osnovnu školu po posebnom programu, po prilagođenom programu, najčešće nastavljaju obrazovanje za takve kvalifikacije. Znači, u posebnim razrednim odjelima, po prilagođenom programu i u posebnom programu. Najčešće se po prilagođenom programu osposobljavaju za cvjećara, krojača, kuhara, grafičara, slastičara, autolimara, bravara, obučara. Ili za, recimo, u dvogodišnjim programima za administratora, njegovatelja, parketara, ili u posebnim trogodišnjim programima za pomoćnog administratora, pomoćnog kuhara, pomoćnog krojača, pomoćnog slastičara i tako dalje. Veliki je broj tih pomoćnih zanimanja. A što se tiče učenika koji su u redovnim razrednim odjelima, u četvrogodišnjim programima najčešće zabiru komercijalistu, upravnog referenta, poslovnog tajnika, telefonskog operatera. Moram reći da su to više većinom djeca koja nemaju teškoće učenja, ali recimo djeca koja imaju teškoće kretanja, oštećenja sluha. U trogodišnjim programima su najčešće izabiru isto cvjećara, krojača, slastičara, kuhara. Kuhar je vrlo, evo, vrlo traženo zanimanje za djecu s teškoćama. Evo, prije emisije smo malo pitala sam vas za pomoćnog knjigovežu. To više ne postoji? Pomoćni knjigovež, još 3 do 4 škole u Hrvatskoj obrazuju učenike za pomoćnog knjigovežu. Međutim, na tržištu rada, nažalost, oni su nezapošljivi. Tako da, evo, to je jedan program koji je izrađen 1996. godine. Još uvijek se obrazuju učenice u tom programu, sve manji i manji broj, ali na tržište rada, evo, nažalost, trenutno se ne mogu zaposliti. Evo, gospodine Vukaloviću, važno je da učenici s teškoćama imaju i dobre učitelje, nastavnike. Vi ih i kroz ovaj projekt Za bolje sutra educirate. Na koji način? Organizirali smo 3 seminara do sad, na kojima smo zvali stvarno onako za kog smo znali da nam može nešto najbolje objasniti, a da je vezano za rad s učenicima s teškoćama, dakle autoritete na tom području. Kroz tu edukaciju je prošlo iz 3 škole koji sudjeluju u projektu, otprilike, iako smo imali manji plan, planirali smo 30 ljudi koji će proći kroz to, no prošlo ih je više od 40. Također su tu dio njihove edukacije su i stručna putovanja na kojima smo bili. Bili smo u strukovnoj školi u Varaždinu. Jedino još što je zapravo i preostalo u projektu je ovaj mjesec put u Split, Šibenik, Makarsku, dakle u institucije koje ili školuju ili se na bilo koji drugi način bave sa populacijom s teškoćama. Ono nekako možda i najzapamtljivije iskustvo je bilo studijsko putovanje u Nizozemsku, u centar Središnje Nizozemske za strukovno obrazovanje i njihov centar koji se zapravo bavi sa učenicima s teškoćama, koji se školuju, dakle, u strukovnom obrazovanju na tom području Nizozemske. Što vam kažu učitelji? Kakva je praksa kod nas? Jel primjenjuju sve te savjete što su čuli na seminarima
i predavanjima na učenike s teškoćama u vašoj školi, primjerice? Pa dobro, ono što smo imali sreće, dakle, nije nama to ništa novo. Dakle, učenici s teškoćama su već dugi niz godina prisutni u našoj školi. Ne u tolikom broju, ali su prisutni. Tako da je dobar dio ljudi već odavno senzibiliziran za tu populaciju. No, ono što svakome uvijek dobro dođe, dakle, konkretni savjeti, konkretne nove kompetencije, jer stvari se zapravo i u sustavu i u obrazovanju polagano mijenjaju, dolaze novi stvari, sve više uključivanja učenika. To je recimo ono što je bilo zapravo u zadnjih nekoliko godina je novo, a to je dakle sve veće uključivanje učenika s teškoćama u redovne razredne odjele i tu su sad neke nove situacije se pojavile i ljudi su bili vrlo zainteresirani da prođu te edukacije i bili zadovoljni nekakvim ishodima tih edukacija i onime što su zapravo konkretno dobili. Možete li vi, gospođo Klašnja, nabrojati neke primjere dobre prakse što se tiče učenika s teškoćama? Evo, no, možda prije samo, ako se smijem nadovezati vezano u stručno usavršavanje. Slobodno. U sustavu strukovnog obrazovanja sam 1992. godine. Evo, i te godine sam dobila razred kao mladi nastavnik i razrednik, razred od 40 učenika. I već tada je bila 1/3 učenika koji su baš bili djeca s teškoćom u razvoju. No, tada je na drugoj strani svjedodžbe bio taj članak po kojem se prepoznalo da je riječ o učenicima s teškoćama u razvoju, ali još puno više učenika uistinu bilo s teškoćama u učenju, neki put ponašanju i tada evo, nije mi poznato da je bilo stručnih usavršavanja za nastavnika koliko ima danas. Danas sve agencije i ministarstvo uistinu nudi puno stručnih usavršavanja za nastavnike, strukovnih predmeta, općenito za nastavnika u školama i primjeri dobre prakse su upravo evo, iz 20 škola koje su redovito aktivne na svim stručnim usavršavanjima i uglavnom nam dolazi iz sjevernih dijelova Hrvatske, iz Slavonije, iz Bjelovar, tako smo ju upoznali, rad turističko-ugostiteljske škole i prehrambenu u Bjelovaru, iz razloga što su oni čitav autobus napunili nastavnika i svi su došli na stručno usavršavanje u Zagreb i ne samo jedan put, nego više puta. Znači, u ovih 8 godina imali smo 20 stručnih usavršavanja na nacionalnoj razini, a svake godine na regionalnim razinama imamo još po 4 stručna usavršavanja. Evo, to htjela sam malo samo, koliko je sve veći i veći interes, ali i sustav nudi sve veći broj stvarno stručnih usavršavanja za nastavnike i tu se prepoznaju primjeri dobre prakse. Tako da mogu reći, osim škole iz Bjelovara, turističko-ugostiteljske škole Bjelovar, primjer dobre prakse stvarno je obrtnička škola Bjelovar, zatim tehnička škola Daruvar, evo iz iste županije, koje redovito šalju učenike na državnu smotru radova gdje prezentiraju svoje vještine, svoje znanja, gdje razmjenjuju iskustva, stječu prijateljstvo sa ostalim učenicima. Zatim, evo moram reći, srednja škola Ivan Šver iz Ivanić grada, srednja strukovna škola Velika Gorica, obrtnička škola Sisak, strukovna škola Sisak, srednja strukovna škola Varaždin, obrtnička škola Koprivnica, industrijsko-obrtnička škola Nova Gradiška, poljoprivredno-šumarska škola Vinkovci, gospodarska škola Čakovec, gospodarska škola Varaždin, ekonomska škola Osijek, ekonomska škola Velika Gorica, srednja škola Petrinja, škola za umjetnost, dizajn i grafiku Zabok, sigurno će im biti drago da ste ih izdvojili. Ali ne smijemo zaboraviti centri za odgoj i obrazovanje koji su postali centri izvrsnosti i koji imaju već male mobilne timove stručnjaka, defektologa, logopeda, socijalnih pedagoga, socijalnih radnika koji prema potrebi u nekoj redovnoj školi izlaze na teren i oni sami za nastavničko vijeće odrađuju stručna usavršavanja, pružaju konkretnu pomoć učeniku koji je integrirano već u inkluziji u srednjoj strukovnoj školi. Moram reći da izvrsno rade i centar Vinko Bek, centar Dubrava, srednja škola Zagorska, centar za odgoj i obrazovanje Slava Raškaj. Upravo nude pomoć ostalim školama da što lakše integriraju djecu s teškoćama u svoje razrede. A je li postojeća mreža strukovnih škola i programa dostupna i primjerena učenicima s teškoćama?
Nažalost nije. Nažalost nije niti dostatna, niti odgovara potrebama učenika s teškoćama iz razloga što su ti programi iz 96. godine. Ima nešto novih programa koji su zadnjih 8 godina napravljeni i baš u sektoru ekonomije, trgovine i poslovne administracije, no jedan program u sektoru zdravstva i socijalne skrbi, ali ti programi više ne zadovoljavaju potrebe učenika iz razloga što je tržište rada otišlo čisto jednim drugim putem, puno naprijed. Znači, trebalo bi pod hitno pronaći sredstva, ljudske resurse da pod hitno krenu u izradu novih kurikuluma ili da se naprave otvoreni kurikulumi u koji bi se u redovne razrede odjele, ali moglo uključiti što veći broj djece s teškoćama koje bi možda na nekoj nizoj razini uspjeli izaći van iz sustava obrazovanja, ali dobiti svjedodžbu, certifikat, ne da bude dropouta, ne da bude djeca koja no, izlaze iz sustava obrazovanja bez certifikata, bez svjedodžbe, nego znači, postoje mnoge mogućnosti da se sustav strukovnog obrazovanja osuvremeni i da se otvori učenicima s teškoćama. Evo, vi ste rekli radite od 92. godine. Od kad vi, gospodine Vukaloviću, radite? Jel se išta od tada promijenilo na bolje što se tiče baš za učenike s teškoćama? Možete li nekakvu usporedbu? Ono što se sigurno promijenilo na bolje vezano za tu skupinu je da ih ima sve više. Onih koji su, dakle, sustav je postao, meni se čini, prohodniji i propusniji između osnovnih škola i srednjih škola. Uh-huh. To je ono što se meni osobno sviđa. Ono što je trebalo već, čini mi se, postati bolje, a još nije, dakle, vezano za ovo što ste govorili, ne samo promjena ovoga programa i onih kvalifikacija koje mi nudimo toj skupini učenika, je zapravo i još uvijek postojeća dosta velika zatvorenost škola za otvaranje takvih programa. Još uvijek dosta velika nekakva stigmatizacija, mislim, 2014. godine u prosvjetarskim ovoga krugovima prema toj skupini djece. Zašto je to tako? Koje je vaše mišljenje? Pa zato što ih je, mislim, bilo ih je učenika s teškoćama ste imali puno manje, bili su rezervirani za posebne razredne odjele. Škole nisu imali ni potrebe zbog njihovog manjeg broja ni otvarati ništa, a sad kako je to krenulo više, onda, dakle, naša škola, mi imamo 94 učenika zato što mi već odavno školujemo učenike s teškoćama. I između ostalog, zato što je njima izbor vrlo uzak. Oni jednostavno nemaju kud. Nažalost, mi vrlo vjerojatno školujemo učenike s teškoćama koji bi možda više sreće i koristi našli u nekom drugom smjeru, u nekoj drugoj školi, kompetentni su možda i po nekim svojim sposobnostima da završe nešto drugo i to bi vjerojatno i bolje radili, ali nemaju izbora. Nemaju gdje. To je ono što se, po mom mišljenju, nažalost, nije dovoljno promijenilo. Mijenja se, ali čini mi se prepolagano. Evo, to slažem se s gospodinom ravnateljom. I naše iskustvo da još uvijek koliko se učenika s teškoćama uključuje u određenu školu ovisi o senzibilitetu ravnatelja škole, koliko on uspijeva senzibilizirati i svoje nastavnike. I onda nekako osnivači, lokalna uprava, svi usmjeruju velik broj učenika upravo te škole. A djeca s teškoćama ima više sposobnosti i nadarenosti za nekakve druge programe. I tu je veliki problem. U nekim razredima, redovnim razredima više od 50% učenika s teškoćama, nastavnik mu se, iako želi, ne znam koliko da se stručno usavršava, on nije u stanju pružiti svakom ono individualno što mu je potrebno da bi postigao svoj maksimalni razvoj. A svaki učenik ima pravo dostići svoj maksimum u razvoju. No, evo, zbog toga bi trebalo potaknuti druge škole, trebalo bi se pronaći način da se druge škole otvore i da te predrasude nestanu, da no, su samo određeni programi, određene škole osposobljene za rad s učenicima s teškoćama. Evo, gospodine Vukaloviću, dotaknulo sam još malo ovog projekta za bolje sutra. Meni je drago što vi radite s tim učenicima s teškoćama i vodite ih i na izlete, bili su u kampu, u Selcu. Što još? Što su oni rekli? Kako su oni reagirali na sve to? Kako vam oni to vraćaju? Kako nam vraćaju? Vraćaju se, sad ću vam ovako reći jedan primjer. Kad se s nekim sretnem od kolega, kad
kažem rečenicu da imamo 94 učenika s teškoćama, onda se oni svi zavrte oko toga i misle da je to strašan problem. Iskreno, mislim da moja škola u radu ima najmanje problema sa učenicima s teškoćama i tu nekakvih teškoća oko rada s njima. Ono što je bitno nama bilo uvijek, mislim, mi smo u radu s učenicima s teškoćama, ne znam, ja i nekakva ova moja bliža ekipa, bili smo skloni pojednostaviti stvari i odgojno-obrazovne ciljeve svesti na to da njima bude dobro. I to nam je jedini cilj. Ono što smo htjeli ovime postići je upravo to. Ja vam mogu reći što oni izjavljuju i kako se ponašaju. Mi vidimo da su svi sretni i zadovoljni. Izjavljuju čak i da se osjećaju privilegiranima u odnosu na redovne učenike. Ali opet ni tu nismo htjeli stati da to ostane na nekom našem subjektivnom dojmu, jer naravno ako se trudite i provodite projekt, vi ćete to vidjeti kao da je to nešto divno, krasno i sjajno. Nego smo onda baš nedavno proveli istraživanje, ajmo to, dakle, oznanstveniti to naše mišljenje, gdje smo na nekim skalama koje se zapravo vrlo često vežu u negativnom kontekstu uz tu skupinu učenika, dakle, smo išli provjeriti kako se zapravo oni osjećaju kod nas, ispitivali smo stigmatizaciju koju osjećaju učenici, ispitivali smo razinu njihovog samopoštovanja i razredno ozračje koje je u razredima gdje idu učenici s teškoćama, što su obično tri pojma koje se spominju vezano za učenike s teškoćama i to uglavnom negativno, dakle da se oni osjećaju drugačije, stigmatiziranije, da je razredno ozračje se kvari zbog toga, to se isto bilo neka davno mišljenja, da se pokvari razredno ozračje ako vi stavite unutra učenika s teškoćama, da ti učenici imaju manjak samopoštovanja. Na 200 ispitanika, od kojih je 100 su bili učenici s teškoćama, dakle imali smo učenike s teškoćama i redovne učenike, dobili smo podatke koji zapravo su nam pokazali da se isplati raditi. A to je da ne postoji nikakva razlika između redovnih učenika, između učenika s teškoćama koji su integrirani u redovne razredne odjele i između učenika koji su u posebnim razrednim odjelima, da oni osjećaju jednaku razinu samopoštovanja kao i redovni učenici, da atmosfera u razredu, dakle to neko razredno ozračje, nimalo nije narušena time što su unutra učenici s teškoćama, a stigmatizaciju gotovo ne osjećaju nikakvu. Dakle, potpuno jednaki kao i svi drugi učenici. Mala razlika koju smo dobili je između učenika s teškoćama koji su prvi razred i onih koji su kod nas drugi i treći razred. I to je zapravo podatak koji nas je, možda čudno reći, razveselio, ne zbog toga što se one osjećaju lošije, nego zato što smo vidjeli da upravo ono što mi radimo doprinosi tome da se oni osjećaju bolje. Dakle, učenici koji su kod nas već godinu dana, koji su prošli kroz projektne aktivnosti, se očito osjećaju značajno bolje nego učenici koji su, to je bilo recimo mjesec dana nakon početka školske godine smo to radili, nego učenici koji su tek stigli iz osnovnih škola kod nas. Tako da imamo, dakle, te nekakve subjektivne pokazatelje, njihova nasmijana lica po hodniku i komentare i, mislim, radost koju vidimo. A imamo sad, evo, i crno-bijelo, htjeli smo, budući smo, eto, tih struka, pa volimo sve dokazati istraživanjima, pa smo si, eto, i dokazali da zapravo ono što radimo je dobro i da se isplati. Evo, hvala vam puno na sudjelovanju u emisiji. Došli smo do samog kraja. Hvala vama što ste nam malo pobliže objasnili ovaj projekt Za bolje sutra i nadam se da ćete aplicirati i dalje za fondove iz Europske unije. Evo, jedan je na čekanju. Da. Onda ćemo to u nekoj drugoj emisiji, jel? Može. Gospođo Klašnja, hvala i vama na sudjelovanju u emisiji Za bolje sutra. Hvala vama. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja emisije Za bolje sutra. Do nekog idućeg puta. Lijep pozdrav.